Ja vam to prikažem u kontekstu trenutnih turističkih rezultata, ali isto tako i naše općenito turističke politike koja ide u smjeru upravljanja hrvatskim turizmom po načelima održivosti. Dakle, evo, samo kratko da vas izvijestim što se tiče rezultata turističke sezone i prije nekoliko dana sam prezentirao također, imamo skoro pa idealnu turističku sezonu po pitanju određenih pokazatelja što se tiče dolazaka i noćenja, ali samih financijskih rezultata. Nakon što smo imali izvanrednu turističku predsezonu sa dvoznamenkastim rastom, imali smo i imamo još uvijek jako dobru i ovu glavni dio turističke sezone. Dakle, na nivou godine imamo prilike 3% više dolazaka i 1% više noćenja, a evo u samom mjesecu kolovozu čak imamo nešto više dolazaka nego u kolovozu prošle godine, a broj noćenja na razini isti broj noćenja koji smo imali prošle godine. Očekujemo snažnu posezonu i ukoliko je realiziramo tako u skladu s našim očekivanjima, uistinu ćemo imati jednu pravu turističku godinu, odnosno dokaz da smo postali i da smo cjelogodišnja turistička destinacija. Kad na to se skupa vežemo izvanredne financijske pokazatelje, dakle financijski rast prihoda, ali ne samo rast vrijednosti izdanih računa, nego i rast samih broja izdanih računa. Pa kad pogledate i statistiku cestovnog prometa koji je u porastu da 9% na razinu godine, pomorskog prometa preko 3% rasta, kad pogledate avioprevoz koji nam raste od 10 do 15 do 20%, ovisno o kojoj zračnoj luci govorimo, možemo biti jako zadovoljni.